U muškom učeničkom domu u Gružu jutros je bilo veselo. Uz miris bakalara, prikala i koju čašicu, okupili su se sadašnji i bivši djelatnici doma i njihovi prijatelji s kojima surađuju. Pa evo, danas imamo ovaj prigodni domjenak, dakle došlo nam je puno ljudi iz županije, naši domaći, znači odgajatelji, svi bivši djelatnici, ovo je u stvari neka vrsta druženja svake godine gdje se sjetimo naših bivših djelatnika, ali ujedno i svih poslovnih partnera i svime on kojim dom surađuje u biti. Eto. Evo, vi ste tu već godinu i pol dana, kakvi su sad neki dojmovi nakon godinu i pol dana, možda bi mogli nešto reći? A evo, na početku vam nisam rekao da sam ja u biti dijete doma. Ja sam ovdje živio 4 godine zato sam u stvari ja u domu kod doma. Meni su ovi moji odgajatelji u biti ko moji drugi roditelji. Ja sam znači nakon osnovne škole Sneta došao u dom i ovdje sam proveo znači nekih 4 godine od 15. amo 14. do 18. godine. Sad sam u ulozi odgajatelja. Mi ovdje radimo s djecom. Znači mi smo im u biti kao neki roditelji, kao razrednici, učimo s njima, vježbamo, imamo razne sekcije, znači imamo glazbenu, sportsku sekciju, kulturnu sekciju, tako da vrlo je živo i životopisno, imamo domijade. Za one koji ne znaju, domijade su znači natjecanja domova i evo i naš dom aktivno sudjeluje, imamo sada i dobru suradnju sa ženskim đačkim domom, drugim domovima u domu i eto tako, to je toliko, otprilike to. Posebno je raspoložen i sretan jutros bio ravnatelj doma Boris Njavro. Mijenak, vi ste jako veseli, raspoloženi, zašto? Kako nećeš biti u ove lijepe dane, jel, pred blagdanske? Osim toga, završio je štrajk, dobili smo koeficijent, svi smo sretni, veseli i u novu godinu idemo sa povećanjem plaće, jel, naravno, šalim se. Muški učenički dom, evo, svake godine u ove dane imamo jedan domjenak, tratamenat, za prije svega za naše djelatnike i bivše djelatnike, umirovljenike, onda dođe puno prijatelja, evo vidit ćete taj džin s kamerom, ćete uraditi, puno, puno dragih suradnika, poslovnih prijatelja, sve smo pokrili, sve osim političara, političare ne zovemo nikada. Evo, rekao nam je gospodin Hajdić, u domu bude i domijada i sad što u svakakve nekakve akcije ste uključeni, što bi još izdvojili da je važno što se događa u muškom žačkom domu, kakva je situacija? Pa dobra je situacija, to je jedna specifična ustanova, znate, to je jedna ustanova u kojoj dođu ti mali klinci od 14 godina okolo Dubrovnika, prečno naše županije, Pelješac, Korčula, Mljet, Neretva i okolo pojedinačno. To su djeca koja dođu u Dubrovnik na školovanje, zato što te škole nema koje žele završiti jednog dana u njihovim mjestima. Onda ovdje provedu tih 4 godine. To je jedna obiteljska atmosfera, ovo se zove dom, znači mi se ne zovemo zadruga, ne zovemo ne znam kako nogometni klub, nego zovemo dom. I mi smo stvarno toj djeci dom u naredne 4 godine i ugodna je to atmosfera, naravno da se bavimo svim i svačim i činimo ono od sporta do kompjuterskih nekih programa, novinarske, filmske sekcije, folklora, glazbene, sve činimo da im dani u domu prođu ugodnije i ljepše. Za kraj možemo poželjeti svima koji žive i rade u muškom učeničkom domu sretne i vesele blagdane koji nam stižu.